Drage moje gledateljice, danas ću pomoći velikom broju vas koji redovito imate problema sa hormonalnim poteškoćama. Ova vrsta emisije je specijalno namijenjena za sve vas koji redovito imate problema sa bolnim menstruacijama ili ste možda jedna od onih osoba koji ste u predmenopauzi, menopauzi i slično, pa imate sve one probleme ovoga tipa i ne znate kako ih se riješiti, a specijalno ne znate kako ćete raditi na prirodan način. Preporučit ću vam jednu specijalnu biljku, na kraju emisije ću vam dati jednu specijalnu recepturu kako ćete piti jedan čaj koji će na redovitoj bazi značajno poboljšati vaše hormonalne poteškoće. Preporučit ću vam nešto što se naziva gospina trava. Cantarion ili gospina trava je biljka po latinskom nazivu Hypericum perforatum. Riječ je o višegodišnjoj zeljastoj biljci iz isto ime porodice goračevke ili Hypericee. Gospina trava bogata je aktivnim spojevima, među kojima možemo izdvojiti hipericin, pseudohipericin, izohipericin, hirozorni, kvarcetin, rutin ili kvecetrin. U sebi sadrži znatne količine vitamina C, karotena kao i taninskih stvari što je nevjerojatno bitno za reći. I gospina trava je biljka koja nevjerojatno povoljno djeluje na funkcioniranje vaših hormona, međutim naravno da to nije jedino znanstveno dokazano djelovanje ove izvanredne biljke. Vi ukoliko redovito konzumirate gospinu travu, značajno poboljšavate zdravlje vašeg srca i krvnih žila i specijalno izvanredno djelujete na detoksikaciju vašeg tijela od onih silnih otrova koje redovito nakupljate dugom niza godina. Možemo reći, suvremenim metodama dokazala se djelotvornost biljke, posebno njezino antibakterijsko i antivirusno djelovanje. Cantarion može pomoći kod slabog imuniteta i kod svih vrsta virusa. Dobro će doći ako imate kožne infekcije, rane, opekline, pa čak i bore po licu i tijelu. Apsolutno gospina trava pomaže boljoj i pravilnoj probavi i pravilnom radu mokraćnog sustava. Cantarion se koristi kod liječenja dišnog sustava, spolnog sustava i bilo kojeg žlijezda sa unutrašnjim izlučivanjem što nećete vjerovati. I vi kada rekli smo konzumirate samu gospinu travu, ovo sve možete očekivati, imat ćete nevjerojatnu mogućnost smanjivanja onih simptoma menstruacije, menopauze, a apsolutno vam djeluje kao prirodni antidepresiv. Možda njegova najčešća upotreba je upravo antidepresivna. Nekoliko studija pokazalo je da je biljka jednako učinkovita kao i određeni recepti u liječenju blage do umjerene depresije, što je nevjerojatno bitno za reći. Apsolutno čak poboljšava situaciju kod obsesivno-kompulzivnog poremećaja, koji je mentalni poremećaj u kojem ljudi više puta izvode određene rutine i ne mogu kontrolirati svoje misli i aktivnosti što nećete vjerovati. I vi imate još puno stvari gospina trava što radi što nećete vjerovati. Gospina trava mi je jedan od savršenih prirodnih lijekova za sprečavanje ovisnosti o pušenju. Dakle, vi svi koji ste pušači i želite se smanjiti pušenje, zapravo ne bi trebali uopće konzumirati cigarete ili nikotin, vama gospina trava ovdje može pomoći. Osim što je prirodni antidepresiv, isto tako je prirodan način smanjivanja anksioznosti što veliki broj vas itekako želi. I možemo reći apsolutno da ima antikancerogeno djelovanje što je nevjerojatno bitno za reći. Dakle, gospina trava uklanja glavobolje, specijalno čak poboljšava kožne bolesti poput psorijaze i slično što nećete vjerovati. I vi kada recimo konzumirate gospinu travu možete konzumirati na razne perspektive. Napicima, čajevima, tinkturama, kapsulama i slično. To sve super jednostavno kupite u dućanu zdrave hrane. Međutim, ja ću vam preporučiti za vas žene koji imate problema sa menstruacijama, menopauzama i želite to prirodno rješavati, piti ćete jedan čaj dnevno i to ćete raditi na bazi nečega što se naziva gospina trava i lavanda. I lavanda i gospina trava su nevjerojatne biljke za poboljšavanje i funkcioniranje vaših hormona. Sve što trebate otići u prvi dućan zdrave hrane, kupiti organski čaj od gospine trave i organski čaj od same lavande. U 250 ml kipuće vode dodajte po jednu malu žličicu čaja od lavande i čaja od gospine trave. Lijepo poklopite posudu, nakon što je voda zavrila, ostavite nekih 10 minuta. Neka se svi ti sastojci iz lavande i gospine trave prebace u samu vodu, imate izredno krasni čaj. Lijepo procjedite čaj i pijete ga recimo jedan puta dnevno.
možete ga piti bez problema, 10-15 dana zaredom, pa napravite pauzu pa ispočetka. Ukoliko ste osoba koja ima menstruacijske tegobe, to pijete prije menstruacije 7 do 10 dana, vidit ćete kako će simptomi biti puno manje, a svi koji imate menopauzalne probleme, to pijete u intervalima sa pauzama tijekom jedne godine. I vaši simptomi će vjerojatno na prirodan način se sigurno smanjivati, što i vi želite da to bude prirodno, sigurno i bez jedne nuspojave. Kako vi, moji dragi gledateljice, kontrolirate simptome menopauze ili menstruacijskih tegoba, komentirajte, pišite dolje ispod video zapisa. Moji gledatelji, moja nova ordinacija Mario Lab Centar Zagreb je otvorena na adresi Oreškovićeva 1. Ukoliko želite moje privatno liječenje vaših bolesti sa najmodernijim svjetskim medicinskim metodama i želite dobiti moje privatne programe prirodnih liječenja, kontaktirajte moju ordinaciju na ove brojeve telefona za pacijente iz Hrvatske ili kontaktirajte moju ordinaciju na ove brojeve telefona za pacijente iz cijeloga svijeta i dogovorite termine liječenja. Moji svakodnevne savjete o najboljim prirodnim načinima liječenja ćete dobiti ukoliko se dolje ispod video zapisa pretplatite na moj kanal. Prije nego što odete, moji dragi gledatelji, postoji još krasnih biljaka koji mogu vama pomoći kod ovih hormonalnih poteškoća. Koji su neki od onih najboljih možete saznati u ovom video zapisu pored mene. Hvala lijepo što me pratite me i dalje. Na druge emisije. Lijepi ugodan put.